Dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu epizodu ProOpsa. Kao što vidite, danas sam opet na terenu. Ovdje sam sa Dubravkom Gvozdanovićem iz HS Produkta. Dubravko, daj nam reci nešto o VHS, dakle to je standardna puška Hrvatske vojske. Jeste, standardna puška Hrvatske vojske, napravljena oko kalibra 5,56, što je NATO standard, kapacitet spremnika 30 metaka. Imamo dva modela, VHS 2K i VHS 2D. K i D dolaze od riječi, odnosno K od riječi kratka, D od riječi duga, što se odnosi na dužinu cijevi oružja. Jel? I to je osnovna razlika između ta dva modela. Dugi model ima 500 mm dugu cijev, a kratki ima 410. Puška je inače napravljena, kao što se može vidjeti, u bullpup sustavu, što znači da je spremnik i mehanizam za okidanje iza rukohvata. A koje su specifičnosti VHS-a i bullpupa uopće, kako ste se za to odlučili? Osnovna ideja bullpupa i stvari neka nit vodilja zašto smo se odlučili za nju jeste da na jednoj platformi koja bi bila ukupne duljine recimo približno standardne američke vojne puške M4 dobijemo dužu cijev, a da pritom zadržemo visoku razinu operativnosti, manevarskih mogućnosti i tako dalje. Svih onih ostalih karakteristika koje suvremeno oružje treba posjedovati. Kod VHS 2 modela dolazi do izražaja upravo radi bullpup konstrukcije dužina cijevi i kao što sam spomenuo u usporedbi s američkom MK4 naša cijev je znatno dulja, otprilike nekih 30 mm, što opet omogućava da iskoristimo puno više od balističkog potencijala metka 5,56. Plastično rečeno, naša puška je efikasnija na većim udaljenosti od M4 puške. Zbog naravno većih izlaznih brzina na ustima cijevi. A po čemu je VHS-ica posebnija u odnosu na druge bullpup puške? Evo ovako, VHS ima nekoliko prednosti u odnosu na druge bullpup konstrukcije na tržištu, posebice ukoliko bi ga komparirali sa Taborom kao najuspješnijom puškom tog sustava, izvan VHS-a naravno, i sa Steyr-Augom koji je već duže vremena na tržištu. Kod obe puške mi ukoliko bi recimo htjeli promijeniti poziciju otvora za izbacivanje čahura, mi trebamo koristiti posebne alate, mi trebamo koristiti rezane dijelove, što kod nas nije slučaj. Također vi uvijek znate da je problem kod bullpup sustava upravo bio taj smjer izbacivanja čahura. Primjerice, britanska SA-80 apsolutno nema mogućnosti promjene otvora za izbacivanje čahura. Naša puška je u potpunosti dvostrana, jednako pogodna za rukovanje ljevacima i dešnjacima. Sve operativne poluge na pušci su lako dohvatljive sa obje strane, sa obje ruke, i lijevom i desnom rukom. Zanimljivost primjerice jeste također jedna od prednosti da ručica za repetiranje ostaje na mjestu prilikom pucanja, pa nema bojazni od ozljeđivanja prstiju. Utvrđivač spremnika napravljen je u stilu Kalašnjikova, a što je po nekim našim dosadašnjim iskustvima najčvršći način osiguranja spremnika. Ukoliko ga usporedimo sa američkom M16 koja izgleda, odnosno M4 platforme, koja izgleda atraktivno kad se radaju određeni taktički drilovi, pa taj spremnik se izbacuje brzo pa se on mijenja. On ima tendenciju incidentnog gubljenja, znači nenamjernog gubljenja prilikom transporta, upravo radi tog sustava sa gumbom sa strane, što kod nas nije moguć slučaj. Jedna od prednosti također VHS-a u odnosu na konkurenciju jest sklopivi kundak. On nije ništa novo ukoliko govorimo o klasičnim dizajnima, no ukoliko govorimo o bullpup dizajnu, to je jedina puška na svijetu koja je primijenila odnosno jedini model na kojem je primijenjen sklopivi kundak. S druge pak strane, mi nudimo nekoliko ciljničkih sustava koji su, i vraćam se na priču modularnosti oružja, koji su izmjenjivi, pa vi teoretski možete kupiti jednu pušku sa nekoliko ručica za nošenje koje su ujedno i ciljničke
sustavi i lako ih izmjerite u zavisnosti od potreba. A to sve koristi puška. Puška je službeno oružje vojske Iraka i ono na što smo mi ponosni jeste da su izuzetno pozitivne reakcije iz stvarnih borbenih uvjetima i u istinu terenski ekstremnim uvjetima pustinskog pijeska. Puška je sudjelovala u aktivnim borbama prilikom oslobađanja Faludže i Mosula. Također smo službeno oružje vojske Toga, specijalnih jedinica vojske Kameruna, Albanije, nekoliko specijalnih jedinica u Bosni i Hercegovini sa tendencijom plasiranja ovog oružja i na neka daleko istočna tržišta. Odlično, onda je evo jedno što nam ostaje da krenemo ju malo isprobati. Dragi gledatelji, vas ću pozvati da lajkate video, komentirajte, dijelite ga i ako već niste, pretplatite se na kanal da podržite ovakve i slične buduće epizode koje ćemo raditi na terenu. Malo brže! Dobro, promijeni. Dubravko, rekao si da se može lako izmijeniti strana zatvarača. Jel nam možeš to demonstrirati ovako ovdje u terenskim uvjetima? Da, zašto ne. Valja samo napomenuti za potrebe snimanja, ove su puške sve provjerene, prazne su, nema nikakvih bojazni da može doći do incidentnog opaljenja, no prije svakog rukovanja uvijek također treba izvršiti provjeru, to se radi da izvučemo spremnik. Provjerimo ležište, sve je u redu, povučemo, opalimo u sigurnom smjeru. Dakle, mi prvo što trebamo napraviti jeste izvući poprečnu osovinu. Nju ćemo staviti ovdje ovako, izvučemo kundak sa povratnom oprugom, izvučemo zatvarač sa nosačem zatvarača, dignemo obrazinu gore i ona nam služi da bi izvadili ovu iglicu s kojom fiksiramo suprotni takozvani dust cover, dakle poklopac otvora za izbacivanje čahura. On će nam poslužiti kao alat da bi promijenili. To je jedino što nam i treba. Inače, u stvarnim uvjetima mi možemo koristiti i vrh pravog bojevog metka. Znači, nema potrebe za vađenje ovoga. Prvo što trebamo napraviti jeste da izvadimo ovu također poprečnu osovinu, koja nam u stvari osigurava udarnu iglu. Izvadimo udarnu iglu, okrenemo i ono što je bitno, dakle, izvučemo ovaj, dakle, na engleskom bolt guide, dakle, vodič zatvarača. Pošto sada pušku pripremamo za izbacivanje na lijevu stranu, jer otvor za izbacivanje čak će biti na lijevu, moramo okrenuti zatvarač tako da je izvlakač na lijevoj strani, vratimo nazad. Ovaj bolt guide, dakle ova donji dio sa rupom ide unutar zatvarača, a recimo ovaj vrh nosa mora biti također usmjeren u lijevu stranu, znači u onu stranu u koju želimo pripremiti oružje. Vratimo to vod zatvarača u zatvarač, to je malo ovako pipkavo, ali evo ga. Provjerimo da je sve u redu, vratimo udarnu iglu, osiguramo, tako da pazimo da je ta osovina u ravnini sa bočnoj strana zatvarača. Onda uzmemo ovu iglicu, sklopimo poklopac otvora za izbacivanje, fiksiramo dodatno. Dakle, to je ujedno, osim što fiksira, dodatno fiksira poklopac
za izbacivanje čahura. To je ujedno i mjesto na kojem skladištimo tu iglicu, jel, s kojom čuvamo. Sklopimo obrazinu, uzmemo zatvarač, sa nosačem stavimo, vratimo sve nazad i puška je spremna za ljevoruko strelca. Zatvorit ćemo ovaj poklopac otvora za izbacivanje i dakle sad kod repetiranja automatski se otvara i puška je spremna za izbacivanje čahura na lijevu stranu. Ja sam sada bio spor, naprosto zato što sam objašnjavao, no međutim, kao što si vidio, bez ikakve upotrebe nekih posebnih alata, niti rezervnih dijelova, mi smo pušku prilagodili ljevorukom strelcu. Uvježbani vojnik to može napraviti za minutu, dvije na terenu. Da, i nikako nikada nema potrebe za žurbom, jer se oružje priprema prije odlaska u akciju, ali ukoliko dođe do potrebe, vi ste to u stanju sami napraviti. I ono što je važnije, vi ne trebate pomoć puškara, što je slučaj recimo sa britanskom puškom ili sa recimo Tavorom. Kod Steyr-Auga ćete nekako to i napraviti sami, ali kod ove dvije puške, osim kod britanske, nećete nikako moći, a kod Tavora ćete trebati i vrlo vjerojatno pomoć puškara ukoliko niste dovoljno sami kvalificirani. No. A na VHS-ici je zapravo to i nepotrebno ako se treba napraviti tranzicija na suprotno rame. Vrlo je jednostavno, primjerice sad je puška prilagođena ljevorukom strelcu, ja ukoliko želim pucati sa desnog ramena, desne ruke, mogu bez bojazni da će me čahore pogoditi u lice. Dobro, to ćemo isto svakako isprobati. Je, naravno. Kombinacija izvlačivog kundaha i deflektora čahura pokazala se dobrim rješenjem, iako sam lice držao neposredno uz zatvarač. Zavisno od hvata, čahure će uglavnom pogoditi suprotnu ruku, no borbena odora tu uklanja bilo kakav negativni učinak. Onda montira taj bacač na pušku. To se može napraviti vrlo jednostavno u terenskim uvjetima, je li tako? Je, naprosto u dva jednostavna koraka i tu dolazimo na onu priču o toj modularnoj platformi čija je svrha apsolutna nadogradnja svim mogućim dodatnim uređajima koji bi povećali učinkovitost oružja. Razdvojimo bacač na dva dijela, naravno izvlačeći poprečnu osovinu, jednako to napravimo sa puškom, izvučemo poprečnu osovinu, skinemo prednju oblogu cijevi i montiramo bacač granata kojeg fiksiramo sa poprečnom osovinom. I to je to. Spreman za paljbu? Spreman za paljbu. Ako si za, možemo i opaliti. Apsolutno. A onda idemo. Idemo. Digni gađe na 250. 250, ok. 250 je. I ide. Da. Idemo opet. Evo, dragi gledatelji, toliko za danas. Nadam se da vam je bilo ovo zanimljivo i informativno. Naravno, pozivam vas opet da se pretplatite na kanal, dijelite i lajkajte i recite mi što mislite o VHS-ici u komentarima. Vidjet ćemo se uskoro u idućoj epizodi.